nakon dana u kojem je pređen Rubikon, u danu kada je pokazano, ja bih rekao, političko nasilje koje je pokazano od ljudi koji su dobili 240 tisuća glasova manje od onih koji stoje ovdje, kada je iskazan prezir prema bilo kakvom uvažavanju, bilo kakvih argumenata da nećemo pristati na to i da Hrvatska ima alternativu. Bio bi zadnji koji bih pozivao na ulicu, na pobunu i tražio bih da se sve što se može i treba rješavati u ovoj instituciji, da se to ovdje rješava. Današnje političko nasilje i nametanje bez ikakvoga uvažavanja, da pače uz obilje uvreda, pokazuje da moramo istupiti zajedno. Ja danas pozivam još jednom nas ovdje da preuzmemo odgovornost za ono što moramo preuzeti. Da budemo alternativa Hrvatskoj koja tone, koja propada i koja puzajući ide u jedan krajnje opasan, nedemokratski mulj koji nam se podastire od strane ove vlade, puzajuće iz godine u godinu, iz dana u dan, iz mjeseca u mjesec. Rubikon je pređen. Nećemo se pomiriti s tim i poduzimat ćemo akcije do kraja ovoga mandata i duže ako bude bilo potrebno, ali se miriti sa ovakvim stanjem nećemo i ne želimo. Danas smo od zastupnika HDZ-a vrlo jasno čuli koji je razlog za izbor Ivana Turudića. A to je da bi se njihovi politički oponenti hapsili. I to su danas vrlo jasno rekli. Da li su se zaboravili i opustili, ne znam. Ali činjenica je da nije dovoljno da smo za državnog odvjetnika dobili čovjeka koji laže, čovjeka koji se druži sa kriminalnim miljeom, nego smo danas od kriminalne, presuđene organizacije, otprije poznate policiji, čuli da će nas hapsiti. Nakon što Turudić postane državni odvjetnik, on je dobio nalog od svojih političkih pokrovitelja. Od onih čiji je dečko. I danas upozoravamo na to, ali nastavit ćemo sa akcijama i dalje. Jer ova priča danas nije gotova. Ona je danas tek počela. A nakon izbora, jedna od prvih, ali doista prvih stvari, radi higijene našeg društva i higijene našeg pravosuđa, koje treba ozdravljenje, Turudić će dobiti nogu u guzicu. Isto kao što će to dobiti Plenković, tako će dobiti i ovaj drugi. Jer je to ovoj zemlji prijeko potrebno. Hvala. Dakle, dragi građani i građanke, ono što smo danas vidjeli jest da je politička stranka osuđena, pravomoćno osuđena za korupciju, izabrala glavnog državnog odvjetnika točno po svojoj mjeri. Dakle, za glavnog državnog odvjetnika odabrana je osoba koja dokazano laže, koja dokazano prikriva ključne činjenice o sebi, osoba koja se druži s ljudima iz kriminalnog miljeja, osoba koja je evidentno odavala informacije iz istraga osobama kojima to nije smjela. Dakle, Ivan Turudić jest u punom smislu riječi određen HDZ-om, a sada će i HDZ biti određen njime. Želim reći svim građanima da nam je žao što smo ikada sjedili u ovoj sabornici sa ljudima koji su ih posljednjih dana vrijeđali i koji su im se rugali. Andrej Plenković rugao se svim građanima i svima nama koji živimo u ovoj zemlji kada je rekao da Ivan Turudić nije lagao, nego je tako bio reduciran u izričaju.